Evo, gospodine Klaforiću, jučer dosta promašaja i na kraju remi i jedan bod. Zamolit ću vas na početku za vaš kratak osvrt na ovaj posljednji duel protiv Tuzla City. Da, jedan bod na kraju, žalimo za tri boda. Kao što je ona čuvena izjava iz Alan Forda, ako ne možeš pobijediti, nemoj izgubiti. Mislim da smo utakmicu mogli riješiti u prvih 15 minuta. Evidentno smo promašili 300% šanse i nakon primjenog pogotka dogodio se psihološki pad u našoj igri gdje mi to još moramo prebroditi. To su stvari koje nam se događaju kad vidimo da ne ide, kad ne uspijevamo realizirati naše šanse ili ne daj Bože protivnik povede, onda dolazimo u neke krize u koje ne bismo smjeli zapadati. To je nešto definitivno na čemu moramo raditi. Uspjeli smo se vratiti ka izjednačenju, imali smo i šansu poslije, tako da veseli ta napadačka igra, veseli stvaranje šansi. Naravno da realizacija treba biti bolja, ali opet također kao minus bi istakao i pogreške u obrani i u defanzivnom dijelu, i to je isto činjenica i podatak na kojem moramo raditi. Dosta važno je da na tabeli trenutno držimo priključak za vodećim klubovima. U ovom trenutku od te pozicije koja vodi u Europu smo daleko 4 ili možda samo 1 bod. Pa da, dobro, to je trenutno stanje na tablici, tu ima još i za ostalih utakmica i tako dalje. Sigurno je da je prvenstvo još dugo i puno utakmica pred nama. Idemo korak po korak, utakmicu po utakmicu, pa i trening po trening, i to je jedini ispravan pristup. Kako je stanje sa igračima koji se trenutno oporavljaju i kada ih možemo očekivati u tim? Pa još Krajnc je, nažalost, još nije se priključio momčadi i njegova povreda je duža nego što je bilo očekivano. Ostali su svi manje više spremni. Hrkać je već počeo raditi sa timom i vjerujem da će on biti kandidat za sljedeću utakmicu. Naredno kolo, gostovanje u Etnoselu Stančić, odnosno u Ugljeviku, gostovanje kod Zvijezde. Šta očekujete? Pa idemo na pobjedu kao i svakoj utakmici i pokušati ispraviti te greške što sam spomenuo iz zadnje utakmice i naravno iz prethodnih, i nastaviti na ovom putu na kojem jesmo, stvarati dalje takve šanse, ali naravno biti bolji u realizaciji. Nadamo se novim bodovima u narednom kolu. Hvala vam za izvanredno vrijeme. Hvala lijepo.